Dobar dan! Dobro došli u naše kratke biblijske komentare. Danas ćemo opet pogledati jedan biblijski stih i cilj nam je kao i uvijek shvatiti što je Bog mislio s onime što nam je On rekao. Danas čitamo iz Mudrih izreka, 22. poglavlje, 3. stih. Pročitamo taj stih pa ćemo pokušati razumjeti što je tu kralj Salomon nadahnut Duhom Božim, naravno, zapisao. Kaže, Pametan čovjek vidi zlo unaprijed i sakrije se. Ludi idu dalje i imaju štetu. Stvarno jednostavne i jednoznačne riječi, zar ne? No, kad Biblija govori ovako o pameti, o razboritosti, govori li o svjetovnoj mudrosti? Ne. Božja knjiga govori o Božim mjerilima, govori o onima što je mudro u Božim očima. Dakle, mudra osoba koja je vođena Božjom mudrošću, koja se nalazi u Božoj riječi, razborita osoba, ona vidi zlo pred sobom. Možda vidi zlu osobu, možda zle okolnosti, možda neko moralno minsko polje. Hm? Kako god da je zlo u pitanju, razborita osoba prepoznaje ga kao opasnost. I prije nego što ta prijetnja se ostvari, ona se skriva od te opasnosti, uklanja se. Skriva se u sjeni sve moguće. Takav čovjek pronalazi svoju sigurnost, svoju zaštitu u gospodinu. Dakle, razborita osoba ide kroz svoj život, vidi nešto zlo i umjesto da trči prema toma, ona bježi od toga. Skriva se, nalazi sigurnost gospodinu. Za razliku od takvih ljudi glupi ljudi ili kako to dretar u svome prijevodu poetično prevodi zvekani <laughs> u originalu na hebrijskom se pristojno kaže tek naivna osoba potpuno jednostavan čovjek osoba koja nije vođena božjom mudrošću koja se nalazi u božjoj riječi takva osoba je vođena svojim emocijama i svjetskom mudrošću je li takva osoba slijepa ona ne vidi ne, i takva osoba također vidi zlo ispred sebe, ali ide dalje, trči do toga. Čekaj malo, to je, to, je, to je zlo, tebi je na štetu, zar ne vidiš? Vidi on to, baš kao što i razuman čovjek vidi, ali ipak ide u tu opasnost. Često se naglavce baca u nju. I koja je posljedica? Trpijeću štetu. će kažnjen na neki način naći će muku sigurno platit će zbog svoje gluposti nastradati će sve različiti prijevodi istog stiha u originalu kaže e našu kažnjen je hm? svi to razumijemo ukoliko činiš nešto na korist svoje štete kako stih kaže šteta slijedi sigurno koja je najveća vrijednost koju je Bog prijenio čovjeku. Čime nas je učinio različitim od svih ostalih stvorenja koje je stvorio? Čime smo mi to nalik na njega, stvoreni na sliku njegovu? Izgledom? Bog nema izgleda, on je duh. Bilo čime tijelesnim? Ne. Tijelima ličimo na životinje. I što je životinja veće, više bića, veća ži, Viši razina životinje, Više smo im nalik. Podario nam je razum. Razumom smo nalik na Boga. Naravno, i naš razum je ograničen kao što smo ograničeni u svakoj našoj osobini. Ali ako odlučimo postupati nerazumno, odbacujemo taj dar koji nam je Bog dao, koji je njegova savršena osobina. Pitanje koje se trebamo uvijek postavljati jest je li je ovo što Sada činim? Na blagoslov ili na prokledstvo? Je li to što činim mudro ili glupo? Što kaže Božja riječ? Do kakvog kraja vodi ovaj put koji je pred mojim nogama? To se trebamo pitati za svaku pojedinu stvar, pa čak i ona najmanje. Nitko tko nije ovisnik o drogama ne reći, ma hajde idem sada uzimati krek heroin, fentanil, što može biti ako se prepustim tome samo na par dana. Nitko to neće napraviti. Jasno je kamo taj put vodi. Ali pogledati par golišovih scena kada smo sami na večer doma, a zašto ne? Pa nije da time kršimo neku Božju zapovjed. Ili možda baš kršimo. Nije da ćemo time nekoga ubiti, pokazati srednji prst u prometu, jel? Nije to kao da smo nekoga brata nazvali glupanom ili možda baš jest. Krenemo li lošim putem, za koji znamo da je loš, možemo li se ohrabrivati time da nam se još ništa loše nije desilo? Ne, nije nam se desilo još, ali razum nam govori kako će nam se zlo na tom putu desiti, prije ili kasnije. Pogledajmo malo dalje, peti stih. Trnje i zamke leže na putu himbenika. Tko hoće očuvati život, drži se daleko od njih. Hmm? To nije neka složena misla. Hoćeš li očuvati svoj život i na zemlji i u vječnosti, drži se daleko od zamke koja leže na tvome putu. Možemo otići do 27. poglavlja. 12. stih. Pametan čovjek vidi pogibav i bavi, sakrije se, a ludi ide dalje i imaju štetu. Hm? Ista stvar. Upozorenje koje nam dolazi preko najmudrijeg čovjeka koji je ikada živio i koji će ikada živjeti. U svojoj mudrosti on pomislio, bolje da ovo upozorenje dam nekoliko puta, hm? jer je opasnost stvarna i velika. Pametan čovjek vidi pogibao i vi sakrije se, a ludi idu dalje i imaju štetu. Opet, hoćemo li se ohrabrivati i tješiti ispraznim i nesigurnim? E, nije još, imam još vremena, pa neće valjda baš sada. 29. poglavlje. Na samom početku, prvi stih. Čovjeka, čovjek koji unatoč svem opominjanju ostaje tvrdoglav, Odjednom će propasti i nećemo biti spasenja. Hm? Odjedanput, ne na dano I zato se svaki od nas treba pitati kakvim životom živim posljednje vrijeme? Što činim kad vidim opasnost pred sobom? Znam što Bog kaže o tim pojedinim stvarima. Ali što ja činim kada se nađem pred izborom? Priznajem li svoju nemoć da se nosim s tim zlom, očiglednim, iskrivam li se mudro u zaklonu svemogućega Boga? Ili ću dokazivati sebi i drugima kako se ja ne plašim ničega, kako sam snažan i žilav, kako se ne bojim zla koje mi nanosi, nanosi štetu i koje me vodi dalje od Boga? Ono, vidiš, nije mi ništa, ha, <haha> mogu ja još. To nisu riječi mudraca, već magarca. To su riječi glupana. I nitko od nas nema izgovor kako nije znao da je zamka pred njim i razboriti jednostavni vide jednako. Pitanje je samo što će koji od nas učiniti pred zamkom. Skromno se sakriti priznajući višu mudrost ili poći u vlastito uništenje zbog svoje neutemeljene hrabrosti. Hoćemo li hrabro povesti sebe i svoje najmilije ljude, dakle koji ovise o nama, u štetu tijekom života i u očaj pakla. Ili ćemo upotrijebiti razum koji nam je Bog milostivo dao. Svaki od nas na ta pitanja odgovara svojim dijelima. Amen.